Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika za peti razred osnovne škole. Ja sam učiteljica Marija Halaček i danas ću s vama u sklopu teme Snovi u boji govoriti o lirskoj domoljubnoj pjesmi. Možete očekivati da ćete na današnjem satu čitati i slušati lirsku domoljubnu pjesmu, tumačiti značenje riječi i prepoznavati obilježja lirske domoljubne pjesme. Razlikovat ćete i obilježja i simbole Republike Hrvatske, te uočiti i objasniti važnost pravilne upotrebe hrvatskog grba, zastave i himne. Pregledavat ćete internetski sadržaj portala za kulturu i turizam. Pisat ćete domoljubnu pjesmu prema uputi i modelu. Koristit ćete se digitalnim alatima. Za današnji sat trebate pripremiti svoju bilježnicu i olovku, te računalo ili mobitel s pristupom internetu. Ne zaboravite, videozapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili zadatak, ponovo preslušali ili zapisali sadržaje, a zatim možete nastaviti s radom. Krenimo zajedno do vašega prvoga zadatka. Pažljivo promotrite ove fotografije. Zatim u svojoj bilježnici zapišite samo jednu riječ koja se može odnositi na sve prikazane fotografije. Pokušat ću pretpostaviti što ste zapisali. Možda ste zapisali zemlja ili znamenitost ili domovina ili samo priroda ili ste ipak napisali samo ovu riječ koja je zajednička svim fotografijama, a to je Hrvatska. Vjerujem da smo imali slične odgovore, a sada se trebamo pripremiti za čitanje i slušanje pjesme. Antun Mihanović, Hrvatska domovina. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila. Stare slave djedovino da bi vazda sretna bila. Mila kano si nam slavna, mila si nam ti jedina, mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina. Teci Dravo, Savo teci, nic ti Dunav silu gubi. Sinje more svijetu reci da svoj narod Hrvat ljubi. Dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće bura vije, dok mu mrtve groba krije, dok mu živo srce bije. Dragi učenici, sigurna sam kako vam je tekst ove pjesme itekako poznat i da ćete s lakoćom odgovoriti na nekoliko pitanja. Prije svega moram vas pitati, znate li pjesmu na pamet? Ako je znate, objasnite zašto. Svoje odgovore možete zapisati u bilježnicu. Slobodno zaustavite video, a zatim nastavite s radom. Ako pjesmu znate na pamet, onda se možda sjećate riječi kojima pjesnik ističe svoju ljubav prema Hrvatskoj, a ima i riječi koje se ponavljaju. Osim toga, možete zapisati i zašto kažemo da ova pjesma u nama budi uzvišene osjećaje prema domovini. Objasnite svojim riječima. Na početku sata rekli smo kako nam je jedan od ciljeva istražiti riječi i njihova značenja. Zajedno ćemo ponovo promotriti stihove i pronaći nekoliko riječi kojima možda ne znate značenje. U prvoj strofi. Možda ne znate što znači riječ djedovina, a to je zavičaj. Možda niste znali i da riječ vazda znači uvijek. U drugoj strofi. Podsjećam vas, ona počinje stihovima mila, kano si nam slavna, mila si nam ti jedina itd. Pretpostavljam da ne znate što znači riječ kano, a to je zapravo ono što danas kažemo kao. Sada ste vi na redu. Malo ćemo ponoviti jezično vaše znanje na način da iz svake strofe u svoje bilježnice ispišete bar po jednu imenicu i pridjev. Na primjer, možete u prvoj strofi odabrati imenicu domovina ili pridjev mila. U drugoj strofi možete odabrati imenicu, na primjer, planina i pridjev
Slavno. Nastavimo s našim istraživanjem i tumačenjem manje poznatih riječi. U trećoj sam strofi pretpostavila da možda ne znate što znači riječ sinje more. A to je ono more koje nam je jako daleko po boji, sivo, plavo. U posljednjoj strofi pretpostavila sam da vam je možda manje poznata riječ hrašće. Hrašće vam je djecu hrastova šumica. Osim toga spominje se i riječ grobak, a to je zapravo mali grob. I za kraj, vjerujem da ste čuli, ali evo ja ću ovdje ponoviti kako kad kažemo da nam srce bije, to znači da glasno, glasno kuca. I sad ponovo, na vama je red. Možemo li u svakoj strofi prepoznati bar po jednu imenicu i jedan pridjev? Naprimjer, možete prepoznati u toj strofi imenicu more i njoj pripadajući pridjev, malo prije smo spomenuli, sinje. U drugoj pak strofi, to je zadnjoj ove naše pjesme, možda ćete odabrati da zapišete imenicu sunce. I možda pridjev živo. Sada stihove pročitajte još jednom, a u bilježnicu zapišite odgovore na pitanja koje ću vam postaviti. Pogledajte. Teci Dravo, Savo teci, niti ti Dunav silu gubi. Sinje more svijetu reci da svoj narod Hrvat ljubi. Pitam vas. Koje dijelove Hrvatske otkrivate u navedenim stihovima? Napišite. Mogu samo pretpostaviti da ste zapisali kako pjesnik ovdje spominje neke hrvatske rijeke i naravno naše more. Međutim, on je tomu moru imao jednu važnu ulogu. I zato vas pitam, kako to da je pjesnik baš moru dao ulogu govornika? Jer kaže, more svijetu reci da svoj narod Hrvat ljubi. Objasnite svojim riječima kako vi to tumačite. Mogu samo pretpostaviti da ste napisali nešto slično ovomu. More može govoriti cijelom svijetu zato jer se uljeva u sva svjetska mora. Na taj način ono može govoriti cijelom svijetu o Hrvatima. Pročitat ćemo još jednom i posljednju strofu. Dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće bura vije, dok mu mrtve grobak krije, dok mu živo srce bije. Postavit ću vam nekoliko pitanja, a vi odgovorite u svoje bilježnice. S kojim životnim trenucima povezujete stihove ove strofe? Pretpostavljam da ste nešto slično ovome zapisali. Stihovi u posljednjoj strofi povezuju nas sa stvarnim trenucima u životu. I sretnim, i tužnim, i životom, i smrću. I za kraj protumačite suprotnosti među riječima sunce i bura, grobak i živo srce. Ponovo pretpostavljam da ste uočili suprotnosti i da ih možete protumačiti svojim riječima. Jer sunce i bura su suprotnosti slično kao radost i briga. A grobak i živo srce su u suprotnosti baš kao smrt i život. Nakon što smo tumačili stihove i strofe, molim vas da ponovo pročitate pjesmu i pisano odgovorite na ova kratka pitanja. Kojim riječima pjesnik iskazuje ljubav prema svojoj domovini? Možda ste zapisali ove riječi. Lijepa. Mila, baš kao neka djevojka. Sretna, junačka, ljubi. I odmah se nameće ovo pitanje koje se pokazalo na ekranu. Kako nazivamo vrstu pjesme u kojoj pjesnik iskazuje tako veliku ljubav prema svojoj zemlji i narodu? Možete zapisati da je to lirska domoljubna pjesma. Možemo reći da je to jedna vrsta pjesme u kojoj pjesnik izražava ljubav prema svojoj domovini, narodu, jeziku, povijesnim osobama ili događajima. Dragi učenici, molim vas,
Prisjetite se melodije ove pjesme. Znate ju pjevati. U kojoj ste prilici bili kad ste slušali ili pjevali ovu pjesmu? Kako ste se osjećali? Zašto? Znate li kako se ponašamo dok slušamo ili pjevamo pjesmu Lijepa naša? Vjerujem da ste pjesmu čuli u nekoj svečanoj ili službenoj prigodi. Pretpostavljam da ste se osjećali uzvišeno, svečeno i srca punog ljubavi prema svojoj domovini. Zato kažemo da je ova pjesma himna. Himna je svečana pjesma i izvodi se u svečanim prigodama. Prema himni svake države trebamo se odnositi s jednakim poštovanjem kao i prema svojoj. Sigurna sam da ste do sad bili u različitim svečanim prigodama kada ste slušali ili pjevali himnu. Možda ste bili na nekoj od utakmica, na stadionu s puno ljudi. Molim vas, razmislite i odgovorite. Plješćemo li nakon izvođenja državne himne? Zašto ne ili zašto da? Objasnite svojim riječima. Osim što bi ju trebalo znati pjevati, ne znam jeste li znali ovo. Tekst današnje hrvatske himne nastao je još u sredini 19. stoljeća i to na temelju prvih dviju i zadnjih dviju strofa pjesme Hrvatska domovina autora Antona Mihanovića. Glazbu za ovu pjesmu je skladao autor Josip Runjanin. Poznata melodija i tekst sačuvani su do današnjih dana i postali su simbolom naše domovine. Razmislite, koje su još glavne obilježje i simboli Republike Hrvatske? Odgovore zapišite u svoje bilježnice. Pretpostavljam da ste napisali da su to grb, zastava i himna. Oni tvore jednu cjelinu koja je međusobno povezana. Sada razmislite i odgovorite na pitanja posebno se oslanjajući na ono što ste naučili u 4. razredu. Prvo, gdje se sve nalazi grb Republike Hrvatske? Gdje ga sve možete vidjeti? Recite mi, vidite li ga možda negdje na ovome slajdu i na onom prije i na onom prije? Dobro, idemo dalje. Kada i gdje ističemo zastavu Republike Hrvatske? Znate li to? Provjerit ćemo na sljedećem slajdu. I u kojim prilikama pjevamo ili slušamo himnu Republike Hrvatske? Već smo danas nekoliko puta i spomenuli. Svoje odgovore možete provjeriti tako da se podsjetite na pravila o korištenju državnih simbola. Dakle, grb Republike Hrvatske je zakonom propisan i zaštićen. Koristi se u različite službene svrhe i zbog toga ga možete vidjeti na svakome slajdu ovih prezentacija jer predstavlja Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Zastavu treba isticati u skladu s pravilima i propisima u dane državnih blagdana i praznika ili u svečanim prilikama. A himna naša izvodi se svečano uz uobičajeno odavanje počasti, pjevanjem ili sviranjem. Reći ćemo još nekoliko činjenica o himni Republike Hrvatske. Jeste li znali da je 1990. godine zakonom propisano da se naša himna zove Lijepa naša domovina? Ne znam jeste li znali da se ona intonira na početku zasjedanja sabora, pri službenom dolasku šefova stranih država, na službenim proslavama, političkim skupovima i drugim svečanim manifestacijama, uvijek pazeći da se svečano odaje počast toj pjesmi, to jest našoj zemlji. S obzirom da smo spomenuli kako je tekst himne nastao još u 19. stoljeću, isto kao i melodija koju je skladao Josip Runjanin, izvornik teksta i napjeva čuvaju se u Saboru Republike Hrvatske. Sada se pripremite za stvaralački zadatak tako da naučite kako se piše akrostih
Ne znam jeste li čuli za taj pojam, ja ću vam pokušati objasniti kako se piše akrostih i vjerujte mi do kraja sata i vi ćete znati. Treba vam dakle vaša bilježnica i jedan primjer koji ću vam ja ponuditi kao model. Naime, akrostih je pjesma u kojoj početno slovo svakog novog stiha daje neku riječ. Na primjer, možemo zamisliti da smo napisali pjesmu u kojoj se čitajući početna slova vidi riječ dom. Ovako bi išla pjesma. Djetinjstvo gdje počinje, obitelj čuva i brani, mirom i snagom zajedništva. Sigurno primjećujete kako se ovdje pojavljuju prva početna slova d, o, m. Dakle, dom. Sada ste na redu vi. Za pisanje se trebamo pripremiti. Pažljivo promotrite fotografiju. Prizovite u sjećanje najljepše krajolike svoje domovine i u njima pronađite motivaciju za pisanje pjesme. Navedite pojedinosti za koje smatrate da vašu domovinu čine lijepom i osobitom. Nakon što ste zadržali slike u svojem sjećanju, vjerujem da ste spremni za pisanje. Pažljivo pratite uputu. Pjesmu ćete napisati tako da nadopunite započete stihove. Pažljivo birajte riječi koje želite koristiti u svojoj pjesmi, pišite u obliku akrostiha, a početna slova neka daju poznati izraz lijepa naša. Sretno! Svoju domoljubnu pjesmu koju ste napisali, podsjećam, lijepa naša daje svako slovo prvog stiha, objavit ćete na sljedećoj poveznici. Možete se koristiti poveznicom koju ćete ukucati u internetsku tražilicu ili ovim QR kodom. Veselim se vašim uradcima. Ponovimo što smo naučili. Dopunite tvrdnje ili pogledajte koji su moji pretpostavljeni odgovori. Lirska domoljubna pjesma je vrsta pjesme u kojoj pjesnik iskazuje ljubav prema svojoj domovini. Himna je svečana pjesma. Himna Republike Hrvatske zove se Lijepa naša domovina. Evo i maloga dodatka da se podsjetimo da je ta pjesma nastala prema stihovima pjesme Hrvatska domovina autora Antona Mihanovića. Prema svim obilježjima svoje domovine i drugih država, a posebno prema grbu, zastavi i himni, trebamo se odnositi s posebnim, naravno, poštovanjem. I za kraj ponovimo što je akrostih. Dakle, to je vrsta pjesma čija početna slova stihova daju neku riječ vezanu uz temu pjesme. Razmislite o čemu smo sve govorili na ovome satu. U svoju bilježnicu nacrtajte ove okvire i dopunite ih svojim zaključcima. Čega ste se prisjetili? Što bolje razumijete? Što ste naučili? I o čemu želite doznati više? Pred vama je zadatak za samostalni rad. Pretražit ćete ponuđene mrežne stranice koje ću vam pokazati na ovome slajdu. Pretražite ih i odaberite jednu koja se vama najviše svidjela. U obliku SMS poruke napišite preporuku svojemu prijatelju ili prijateljici da i oni pogledaju istu. Evo jedne preporuke za slušanje hrvatske himne i to u izvedbi sjajne Mije Negovetić. Možete ju naći na ovoj poveznici. Sljedeća preporuka. Doznajte kako izgleda spomenik hrvatskoj himni, a možete ga pronaći na ovoj poveznici koju vam nudim. I za kraj, ali ne manje važno, istražite kulturne i prirodne znamenitosti Republike Hrvatske na zanimljivim portalima, na primjer na poveznici koju vam nudim, kako bi se doznali koje su još to znamenitosti važne za našu zemlju. Sretno! Došli smo do kraja našeg domoljubnog sata. Hvala vam na suradnji.